Učenici osnovne škole Hasan Kikić Gračanica i ove godine su obilježili dan krunisanja kralja Tvrtka i sjećanja na srednjovjekovnu Bosnu. Tvrtko I. Kotromanić se smatra jednim od najvećih srednjovjekovnih vladara Bosne. O vrijednosti i značaju ove historijske ličnosti za našu zemlju govorili su učenici i nastavnici osnovne škole Hasan Kikić na prigodnim predavanjima. U obje smjene nastava je započela intoniranjem himne, a zatim je slijedilo slušanje prigodnog referata putem školskog razglasa. Članovi sekcije, historičari i učenici 5. razreda sa svojim nastavnicima su radili krune sa kojima su šetali centrom Gračanice. Prilikom šetnje učenici su dijelili brošure građanima Gračanice kako bi istakli važnost ovog datuma. U holu škole je izložen mural sa likom kralja Tvrtka I. Kotromanića koji su naslikali učenici likovne sekcije.